najvažnije natjecanje za svakog sportaša, naravno. Kruna četverogodišnjeg i kako je Ivana rekla u uvodu u ovim okolnostima petogodišnjeg ciklusa. Nešto što svaki igrač sanja, to je nastup na olimpijskim igrama, odličje na olimpijskim igrama, ako je moguće naravno i ono najsjajnije. Ovaj prvi dio koji ćemo ovdje raditi u Zagrebu će biti onaj uvodni dio, nakon toga će igrači dobiti vikend slobodno i u nedjelju največer je okupljanje u Rijeci. Od ponedjeljka uzmo prvi trening, završno sa 18.6. S tim da moram napomenuti da ovi igrači koji igraju na Final 8-u sad ovaj naredni vikend u Beogradu, to su igrači Juga, to je Kičević iz Makseja, to je Bijač iz Reka, to je Joković iz Breša, oni će se priključiti 10.6. da dobit će nekako 3 dana slobodno. Znam da to nije puno, ali nažalost vremena puno nemamo u ovim pripremama. Po završetku Rijeke dan, dva slobodno, nastavljamo pripreme u Šibeniku, gdje će nam se priključiti reprezentacija Mađarske u sparingu, trenicima i utakmicama, od kojih ćemo zasigurno jednu ili dvije imati službene prijateljske utakmice, da vidimo gdje smo u tom trenutku. U toga igračima moramo da nekako dati dana slobodno vremena odmora i 15. se uključujemo u Zagrebu, tada ćemo već odrediti popis igrača koji će ići na olimpijske igre u Tokio. Od 15. do 19. je predviđen put za Tokio, idemo direktno u olimpijsko selo, ćemo biti u Zagrebu, napravite završne pripreme. Po dolasku u olimpijsko selo još smo dogovorili da to 2-3 zajednička treninga sa reprezentacijom Italije. Evo, ja vjerujem da u ovom planu programu da ćemo uspjeti u istinu napraviti sve. Dočekamo potpuno spremni prvo kolo 25.7. protiv Kazahstana. Grupa otprilike znate, izuzetno teška napadna grupa, prvi cilj je naravno proći grupu, mislim da za to imamo svoju kvalitetu. Potom ide ono najvažnije, to su knockout utakmice, četvrtfinale, polufinale, ako bolje finale. Tako da evo, vjerujem da imamo to što je sad bilo u istinu jednu dobru reprezentaciju, sjajnu reprezentaciju koja može zasigurno garantira da ovo što mi želimo, da ćemo to ispuniti. Mi nikada nismo prije niti jedno veliko natjecanje se zaletali sa nekakvim bombastičnim najavama, nećemo tako i sada. Ovaj prvi dio u Rijeci, znači ovaj Zagreb uvodni dio i Rijeka, ovo što je najbitnije, će biti 23 igrača, to su Marko Bijač, Ivan Marcelić, Toni Popadić, Marić Parada, Katari, Luka Lončar, Josip Vrlić, Luka Lozin na centri, Andro Buše, Hrvoje Benić, Rino Dulić, Marko Macan, Andrija Bašić, Paolo Bradović, Bekovi, te vanjski igrači, Zvonimir Bukić, Lovre Miloš, Maro Joković, Javier Garcia, Ante Vukićević, Franko Lazić, Luka Bukić, Ante Visković, Loren Fatović i ovom dijelu priprema će biti uključen Lovro Papanić kao centar za Rijeku. To su 23 igrača koji će krenut nakon ovog prvog i jednog dijela u Rijeci, ćemo taj popis naravno skratiti. Mi u Šibeniku ćemo nastaviti sa 18 ili 19 igrača i postepeno ćemo taj popis sužavati sve do one konačne povelje 13 igrača koji će putovati.